navedite znači pitanje svakodnevni izvor energije koje koristimo i ovdje znači na vašim mobitelima što ste uslikali možete vidjeti znači koji su to izvori energije. Sunce, vjetar, fosilna biomasa, hidroelektrična, geotermalna, nuklearna energija. Znači, jednostavno ono što mislite da svakodnevno koristite. Znači, to je električna energija. Nakon što ste se uplavili, pregledali popis, znači zapišite sve dalje o tome. Evo 3 minute imate i to. Sutra ćemo ići znači na farmu Landiju i vidjet ćemo znači kako oni koriste obnovljive izvore energije na toj farmi u uzgoju mliječnih krava i vidjet ćete da se iz telja koristi kao digestan znači za krave. Ne izaziva mastitice, krave slobodno osjećaju, miješa se sa vapnom i na kraju znači služi kao stelja, ne baca se. Ostatak gnojnice znači koji se dobiva separacijom, znači od tog krutog gnoja se pravi taj digestat, a gnojnica se baca na površinu. Taj kruti gnoj jednim dijelom se koristi kao kompost, znači za stakleničku proizvodnju, a drugim dijelom kao stelja. Dakle, potpuno obnovljivo. I vidjet ćemo biomasu koja služi za proizvodnju energije, za proizvodnju plina. Oni imaju znači, bioplinaru jačine 1 MW i vidjet ćemo znači, kako to postrojenje radi, djeluje, kako su te zapravo krave izuzetno zahvalne. A osim toga vidjet ćemo i senzor tehnologiju, odnosno umjetnu inteligenciju, mliječne robote i tako dalje, sve što utječe znači, na ovaj moderni sistem uzgoju, odnosno mi kažemo obnovljiv način uzgoja i vidjet ćemo da je to slobodni način držanja u staji gdje se životinje jako dobro osjećaju, a zahvaljujući svim podacima skupljenih preko umjetne inteligencije, preko softvera, mi imamo uvid znači preko tog mliječnog robota, njihove dnevne proizvodnje mlijeka i svim ostalim procesima. Znači bili smo u farmi, vidjeli se dolje, zove se slalom, ispod cijele štale znači imamo hodnik gdje se stajski gnoj nakuplja. Putem cijevi dolazi do ove jame, to je početak priče proizvodnje bioplina. Znači putem cijevi dolazi stajski gnoj u ovu jamu i odavdje krećemo dalje onda sa procesom, tako da možemo dalje pa da vidite. Gore je ova limena kućica, znači tu nam je separator. Ovo nam je služi za krajnji proces, to je razdvajanje tekućeg i krutog dijela. Kruti dio nam ide dolje, a tekući dio ide u ovu betonsku lagunu koja kasnije završava na njivama. Evo nas, znači sljedeći korak iz one jame, cijevima podzemnim se prepumpava u ovu jamu što vidite dolje u zemlji. Znači tu se prepumpava gnojevka iz farme i ostali dio tekućine dolazi iz fermentora. Umješava se silaža sa tim stajskom gnojevkom i zagrijava. Nakon 2 sata zagrijavanja prebaciva se putem cijevi isto tako, koje vidite gore već crne, prebaciva se unutra. I znači dalje je tijek miješanja, zagrijavanja i fermentacije, odnosno stvaranja plina, s kojim pokrećemo dalje motor. Ovo zeleno što vidite je dozator silaže, u njega stavljamo kukuruznu silažu. Program dalje, programski se određiva vrijeme trajanja svake šarže. Taj postupak što sam vam sad objasnio, prebacivanja gnojovke iz fermentora, prebacivanja tekućeg dijela i silaže se ponavlja 10 puta u danu. I potrošnja otprilike nekih 40 tona kukuruzne silaže u danu, u 24 sata. Znači voda iz motora putem cijevi koje vidite ovdje se šalje unutra i zagrijava se kompletna biomasa za proizvodnju. Ovdje vidimo motor i morate prići malo bliže da vidite s druge strane generator. Znači motor je V20 i turbo, da. Desno vidimo generator, a ispred vas je motor. Koliko? V20? V20, da.